A staračka vozila. Koje novine? BHT. A to je za prezent? To je za prezent? To je za prezent. A ko je za prezent? Ne, šta slaš? Ne, progovori. Imaju to, ne. Ovo nije razlog da se ne zapali. Nije, sigurno. Sad će raditi mjesec za preći na lekama. I onda taj, ne? Razli raditi mjesec sad na lekama. To mi savljamo. Zgodnije za nos. A uzmemo na 20. Renzo, pita Delić ima lepete. Kad uzme voz, ćemo. Da koz korijene, potpuno vrsti pozitka. Da, ovaj 2.54 drugu voz. Još brže. Koji? Onaj Hondov. A, ovaj Krasić. Krajinović, jeste vi Krajinović? Nismo čuli. Sedam minuta, Bog te stvorio. Jel mi je ovo ajdo, ne da li sam bilo? Već kod nas svi su plasirali čeiv za ne fan što ne znam. Pa da ga neko zraje. Ne znam, bit će i ove. Sigurno. Oni na onim skupovima, prošle, kako se godine, ne znam kada si isportio. I dvih ime, ima stranačka i država. I on ne pusti ni jednu, pusti sam. Ne, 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 dobro je smijenio je ovo. Da, šta su tu, da će ti neki prođe. Još jednom čestitke pobjednicima u grupi N1, Kadić Fadil, Večer Zlatan i Franić Đivo. N2, prvo mjesto Vukasović Neven, drugi Oković Zakir i treći Bodnaruk Krešimir. Krajinović Mirsad, drugo mjesto Dojčinović Goran i treći Božić Željko. Mičanović Dragan, Stomilinović Dren, drugi Tojić Mladen i treći Mičanović Dragan. Boris, drugi Spahić Edin i treći Rebrinović Mile.
Još jednom čestitam u klubovima SAK Sarajevo prvi, drugi Tuzam Tuzla i treći Feromon Sport Bijeljina. Kipno prvo mjesto Asa Racing Team, drugi Šandor Team i treći autoservis Start. Još jednom svim takmičarima čestitam, naravno želim im puno sreće i puno boljih rezultata naredne godine. Novo... Ne ide, noćas nas opet sreća, ne ide. Mazi naše poglede, al' ovo srce se ne predaje. Vjeruj mi, još samo noćas dušo, vjeruj mi, da ništa nije vrijedno ljubavi. Jer samo ona zna da poprosti. Naša je ljubav, ne bi tako djete, i zato manje sluša što joj više prijete. Naša je ljubav, toplija od ljeta, jača od zlata i nada cijelog svijeta. Naša je ljubav, ne bi tako djete, i zato manje sluša što joj više prijete. Naša je ljubav, toplija od ljeta, jača od zlata i nada cijelog svijeta. Pa me ti
sanja probudi. Kada oči zatvoriš, da usne mi ponudiš. Ponesi me ko miris, trag za sreću. Daj ponesi me ko tajnu, najveću. Sakri me od ljudi zli, u srcu svom za uvijek. Ma nije važno bar od sveg, mi zapamti ime tek. Volje, samo li to na kreću.